Dan polja BC instituta održan je uz veliko zanimanje poljoprivrednih proizvođača i ove godine na pokusnom polju Tomislava Perkovića u Starom Topolju. Ovo je prava prigoda za pokazat najbolje od sebe. U našem programu uvozim iz Trnih žitarica, to je već tradicionalno. Mi pokazujemo ono što je rezultat oplemenjivačkog rada i dalje sjemenara koji tržištu nude sorte. Ozime pšenice, ozimo ječma, ozimo tritikala, ozime zobi i pira. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Perković već godinama sije samo BC sorte strnih žitarica i BC hibride kukuruza. S njima su jako zadovoljni. Evo, to je jedno uspješno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Ovdje danas vam predstavljamo čitavu paletu strnih žitarica, odnosno sve što imamo u ponudi od strnih žitarica BC instituta. Suradnjom sa BC institutom zadovoljan je i sam domaćin. Suradnja traje preko 15 godina, mislim da je to dovoljno reći o zadovoljstvu našem ili BC-ovom. Znači, suradnja traje, nekad bude nekako, ali uglavnom korektno. Jel? Većina sjetve na našim površinama je BC. Ovo što oni dorađuju, što mi skupa s njima proizvodimo, to uglavnom u 95% slučajeva sijemo njihove hibride i sorte. Proizvođači su imali prigodu doznati sve ono najvažnije vezano uz renomirani BC institut i dobro znane sorte pšenice. Naš tritikala je simbol tritikala ne samo u Hrvatskoj nego u cijeloj regiji, tako da naš BC Goran je dominantna sorta kojom smo prepoznatljivi. Ali uz njega tu je cijeli niz pšenica na čelu sa BC Anicom, BC Mandicom, koje su potvrđene i svrstane su među 5 najraširenijih domaćih sorata u Hrvatskoj. To su kultivari koji su poznati, koje prezentiramo, koje potvrđuju svoje vrijednosti sezone u sezonu. Osim standardnih, već poznatih sorata, predstavljeni su i noviteti. Nudimo potpuno nove sorte pšenice, to su BC Ljepotica i BC Obsesija. Sorte koje će sigurno u idućim sezonama naći svoje mjesto na tržištu, koje će svojim agronomskim svojstvima, koje će svojim vizualnim identitetom, koje će svojom vrijednošću jednostavno plijeniti pažnju proizvođača. U ječmu imamo isto tako dva noviteta, BC Srećko i BC Gospodar, tako da u segmentu i dvorednog i višerednog ječma nudimo novosti, nudimo poboljšanja u sortimentu BC instituta. Ova, kao i svaka godina, vremenski je posebna, a to utječe i na kvalitetu usjeva. Ova godina rekla bi da je pogodna za kvalitetu i da će ići u prilog kvaliteti. Naravno, teško je nešto općenito govoriti, ali recimo evo, zdravstvena ispravnost na svim poljima koje smo mi obišli i koje obilazimo još uvijek je zadovoljavajuća. Znači li zastavičar je zdrav, što upućuje da bi kvaliteta mogla biti dobra, ali opet kažem, to sve zavisi i od njega usjeva, o primjenjenoj agrotehnici. Godina je takva, mi na vrijeme ne možemo utjecati. Proljeće je bilo sušno, došao je kišni period, pa tamo oko Broda je bilo dosta kiša i evo sad u zadnje vrijeme. Tako da, ovisno kažem o datumu sjetve, o prihranama, o uvjetima u samoj sjetvi, tako usjevi izgledaju. A što se tiče sorata, svaka sorta se ponaša sukladno uvjetima, ako su loši uvjeti, nijedna sorta vam ne može dati nekakav vrhunski rezultat. No još je rano prognozirati kakav će biti prinos. U obilasku smo pokusa, imate usjeve koji stvarno izgledaju fantastično, imaju gust klop i garantiraju ovako na prvi pogled 8,5-9 tona. Imate isto tako pokuse gdje je sklop rijeda, gdje nije bilo ulaganje, pognojeno je, nije pala kiša, pa nije izbusalo. Nadamo se relativno visokom prinosu ako nas ne pokvari velika vrućina sada ili ne znam, led ili nešto, ali između 6 i 8. Poljoprivrednicima je itekako najbitniji omjer kvalitete i prinosa, a na tome se radi u BC institutu. Mi smo svi u situaciji da je zaživio kodeks, da se više pšenica ne otkupljuje po jedan ili dva parametra kako je to bilo prije 5 sezona, nego je ta famozna kvaliteta zrna pšenice došla u prvi plan. Ali kako nijedan parametar nije dovoljan sam za sebe, proizvođač u odabiru i u svojoj proizvodnji uvijek mora voditi računa o više stvari, tako da je ključ uspjeha pronaći balans, ravnotežu između uroda i kvalitete. Nakon obilaska pokusnih usjeva, brojni okupljeni na danu polja BC instituta nešto opširnije o svemu mogli su čuti i na edukativnom dijelu u Sikirevcima.